Ideja Tarika Jašarevića o proizvodu od recikliranog materijala bila je najbolji timski prijedlog na Balkanskom sajmu poduzetništva održanom u Beogradu, gdje su se takmičili srednjoškolci iz Srbije, Crne Gore, Hrvatske te Bosne i Hercegovine. Ja sam tu osmislio na bicikl na električni pogon koji se može koristiti kao hibrid. Dakle, ta neka inovacija i dizajn i slično, gdje sam tu osvojio prvo mjesto. Prezentacija ideje, kaže Jašarević, bila je dio vrlo smišljenog poduzetničkog plana koji su radili. Timski. Ja sam radio dakle na tome šta ćemo proizvoditi. Ja sam dakle osmislio cijeli proizvod kako bi koliko me koštalo to da to izdvojim i sve. Dvoje moji ljudi iz ekipe su radili na promociji kako bi mi se oglašavali, na primjer tipa renta bajke i slično, da se malo izvijemo od ostalih, a jedna djevojka je radila dakle, na ciljnoj grupaciji kome bismo mi to prodavali i ko su naše klijenti. U hemijskoj školi ovaj uspjeh učenika smatraju najvećim pojedinačnim uspjehom u zadnjih 20-ak godina. U takmičenju Business Challenge, koji je organizovano na tri nivoa, kantonalnom, državnom i balkanskom nivou, Tarik je pokazao sklonosti ka timskom radu, tako da njegov uspjeh je veliki uspjeh prvenstveno Tarikov, a onda i hemijske škole, menadžmenta škole, nastavnika. Pobjeda je, kažu, u školi još vrijednija jer je učenik smjera za web dizajn pobjedio one iz ekonomskih škola i gimnazija te pokazao put kojim svoje ideje mogu plasirati svi drugi kreativni učenici.